Igrači Osijeka u dobrom su raspoloženju, a po prvi put nakon duže vremena igrački kadar je bez ozlijeđenih i kartoniranih pojedinaca, pa će trener Stjepan Tomas moći računati na najjači mogući sastav. Jedan od onih koji se nakon ozljede vraća u momčad i mogao bi početi utakmicu na Poljudu je i desni bek, ali i brzonogi krilni igrač Šime Gržan. Što se tiče ozljede, hvala Bogu, spreman sam. Tako te neke stvari te izbace iz takta, ali eto. Šta je tu je, sad sam napokon spreman, a što se tiče Poljuda, naravno, uvijek je tamo atmosfera dobra, uvijek je lijepo zaigrat, tako će sigurno biti ovaj put. Šta god treba, ja sam u funkciji momčadi, šta god treba. Biće jedna teška utakmica u Splitu, ali mi smo spremni na sve. Mi znamo formulu i način kako igrati protiv Hajduka. Pripremili smo utakmicu taktički kroz ovih par dana i nadam se da igrači, ako budu izvršavali ono što smo se dogovorili i što smo radili na treninzima, da ćemo se vratiti sa pozitivnim rezultatom. Iako će i ova utakmica u Splitu biti derbi kola, neće biti baš posve slična kao ona protiv Dinama prošlu nedjelju. Biće to i dvoboj dvije momčadi koje primaju malo golova u posljednjim kolima. Nisu primili 4 utakmice gol i sigurno da će nam to biti jedna otežavajuća okolnost, ali mi znamo kako pronaći put i načina da se probije ta obrana, da se zabije gol. I ako bude sve onako kako smo radili kroz ovih par dana, mislim da s pravom ćemo se radovati u Splitu. Bijeloplavi imaju 2 boda manje od treće Rijeke, pa žele protiv Hajduka ići na pobjedu i sva 3 boda, te tako nastaviti pozitivan rezultatski niz. Pitali smo trenera Osijeka hoće li ga zadovoljiti bod na Poljudu. Mi ćemo ići na pobjedu, a sigurno i bod je dobar, ali ponavljam, igrači moraju biti svjesni da se ide na pobjedu i da nas samo interesiraju 3 boda. Osječka ekspedicija otputovala je danas prije podne u Splita. U Dalmaciji će bijelo-plavi boraviti 8 dana sve do sljedeće utakmice sa Šibenikom u predposljednjem kolu. Derbi Hajduk Osijek igra se u subotu od 17 sati.